Mrkopalj je poznat uglavnom po skijaškom sportu. Skijalište Čelimbaša, jedno od najstarijih u Hrvatskoj, odgojilo je brojne vrhunske sportaše, od toga čak 5 olimpijaca, skijaša. Građani Mrkoplja došli su na ideju da svoje terene ponude i za održavanje drugih sportskih natjecanja, pa je tako u suradnji i Mrkoplja i Hrvatskog akademskog atletskog kluba Mladost održano i prvenstvo Hrvatske u planinskom trčanju. Sportska televizija ne može propustiti takav događaj. Pa evo, ideja je došla u sinergiji sa općinom Mrkopalj, sa načelnikom gospodinom Brozovićem i sa našim hostelom Skijaški dom Mrkopalj. Inače, skijalište Čelimbaša je najstarije hrvatsko skijalište od 1913. godine, a pošto smo mi dosta često kao atletski klub Mladost ovdje na pripremama, došli smo na ideju da skijalište u ljetnom, odnosno jesenskom periodu iskoristimo za planinsku utrku, jer konfiguracija staze savršeno odgovara ovome natjecanju i ovaj krug oko ovoga natjecanja i do vrha iznosi 5750 metara. Ići će se za juniore jedan krug i građanstvo, a za seniore i seniorke 2 kruga, to je 11,5 km. Interes je dosta velik s obzirom da zbog korone nije bilo mnogih natjecanja, je raspored izgusnut i još neke su utrke na programu ovih dana, ali mogu reći da mi imamo rekordan odaziv i mislim da će biti negdje oko 115-120 atletičara sve zajedno, što je dobar odaziv za ovakvo natjecanje. Pa evo, došlo je, kažem, u sinergiji sa općinom Mrkopalj, sa gospodinom Brozovićem, načelnikom općine, i skijaškim domom i hostelom koji smo tu u najmu i dosta smo često na pripremama, i atletičari i mnogi sportovi. Tu je i nogometni teren u izgradnji, atletska staza, tako da Mrkopalj ima perspektivu da bude jedan olimpijski centar koji ima stvarno dobru poziciju, svega sat vremena i 15 minuta od Zagreba, 40 minuta od Rijeke, tako da sve je odlično. Evo vidite, samo tu nogometni teren, trava fantastična, 820 metara nadmorske visine, tako da svi uvjeti su tu, samo treba raditi i praviti. Ja. Najljepša općina u Gorskom Kotaru, na najvišoj nadmorskoj visini u Republici Hrvatskoj, sa prosječnom nadmorskom visinom 1000 metara. Otprilike sa 1200 stanovnika. Pokušavamo se definirati i reklamirati kao centar za pripreme i natjecanja sportaša i osoba s invaliditetom, i jedna od tih priča evo kreće danas upravo u suradnji sa atletskim klubom Mladost. Drago nam je da su nas prepoznali u tom svjetlu. Inače, volimo reći za sebe da smo kolijevka skijanja u Hrvatskoj. Imamo 5 olimpijaca u raznim skijaškim disciplinama i izuzetno se ponosimo time. Drago nam je da su nas prepoznali evo kroz neke natječaje u Središnjem državnom uredu za šport. Uspostavili smo kontakte sa Hrvatskim paraolimpijskim savezom, sa Hrvatskom skijaškom reprezentacijom za osobe s invaliditetom i nadamo se u skoroj budućnosti jako lijepo suradnji sa tim institucijama i vrlo dragim ljudima. U tijeku je recimo najveći sportski infrastrukturni izgradnja atletske staze i sportskog igrišta iz osnovne škole u Mrkoplju uz veliku pomoć županije i upravo Središnjeg ureda za šport i Ministarstva regionalnog razvoja. Tako da nadamo se da će ta investicija od 5 milijuna kuna biti do godine kompletno finiširana i to će biti jedna baza baš za temeljne pripreme svih vrsta sportova i sportaša. Ja sam Jan Vuletić, treniram u atletskom klubu Kvarner. Trener mi je Zoran Žilić. Ovim putem mu se zahvaljujem. I evo, pobjedio sam ovu utrku. Bilo je prvi kilometar i 300 je jaka uzbrdica, ne može se trčati doslovno. A poslije kad se dođe do kraja, do vrha, onda je već malo lakše, ali opet ostaje kiselina u nogama za nizbrdicu i bilo je teško do kraja. Moje ime je Tihon Salopek, dolazim iz atletskog kluba Svjetvice koji se nalazi u Zagrebu. Danas osvojio sam 2. mjesto u prvenstvu Hrvatskog planinskom trčanju i bilo mi je dosta teško prvi kilometar koji je išao uzbrdo, ali mi je zato bilo puno lakše dok sam se sjurio nizbrdo. I evo, želim se zahvaliti svom treneru Slavku Petroviću koji me je lijepo istrenirao i pripremio za planinsko trčanje. Ja sam Lovro Kasunić, dolazim iz atletskog kluba Karlovac i evo, bio sam 3. A utrka je bila dosta teška uz to brdo, još je sunce bilo i tako. Bilo je komplicirano i tako. Ali na kraju dobro, bila je evo, ravna podloga, tako da super. Atletski klub Alojzije Stepinac, Slobodan Mijolović, jedan od trenera koji je doveo današnju ekipu juniora na prvenstvo Hrvatske u planinskom trčanju. Evo, radosni smo i sretni evo da smo uspjeli danas doći u Mrkopalj, jedno od naših najljepših skijaških centara.
u ambijent prirodni da istrčimo prvenstvo Hrvatske u planinskom trčanju, evo u organizaciji Hrvatskog atletskog kluba Mlado Zagreb. Ono što nas veseli, a to je evo da su trkači došli na svoje nakon ljetne stanke, odnosno razređenih atletske sezone koja je evo pala, možemo reći, na 1/3 od natjecanja koja su predviđena. Nadamo se evo da će i ove problemi oko covida takozvanog, možemo reći, stati kraju pa da ćemo doći evo, i da možemo normalno trenirati, a i nastupati za narednu atletsku sezonu. Staza je idealna za ovaj vid sporta, znači za trčanje u prirodi, odnosno planinsko trčanje, i ono što mogu reći da veliki broj sportaša ne zna za ovo mjesto, a ovo je idealno i prvenstvo Hrvatske, da se preko njega promovira i da znaju gdje mogu doći na pripreme, ne samo trkači, nego i ostali sportaši. Evo vidimo i atletska staza se gradi, tu je nogometni stadion sa svom pratećom infrastrukturom i mislim evo da Mrkopalj može postati jedan mini centar sportski Hrvatskog olimpijskog odbora. Zovem se Nikola Špoljar, dolazim iz Zaboka, trčim za atletski klub Zabok i danas smo trčali državno prvenstvo u planinskom trčanju na kratke staze. Dužina staze je 11,300 koliko sam vidio. Staza je jako teška, bila dinamična, pogotovo prvi dio se išlo 1,3 km pravog uspona. Mislim da oko 240 metara uspona u to bilo i onda ide 4,5 km spust. I tak, iskoristio sam brdo, pošto sam planinski trkač, tako da mi je pasilo ovo, a na nizbrdu sam samo držao razmak i tako se držao pobjedu. Ja sam Filip Svalina iz atletskog kluba Agram i evo danas na utrci sam bio drugi. Bila je dobra trka, staza je lijepa. Meni je ovo novo iskustvo, bilo je teško, ali zadovoljan sam. Lijepa je organizacija, sviđa mi se ovako doći na tako lijepo mjesto i trčat. Mislim da je to stvarno dobra stvar i ovdje je super atmosfera i preporučam. Iva Bolić, atletski klub Dubrovnik. 3. mjesto se osvojilo državno prvenstvo. Prezadovoljan sam, jaka je konkurencija. Prošle godine sam isto 3. bio, ali ove godine puno jača konkurencija. S tim sam prezadovoljan. Ovo mi je dalo samopouzdanje za maraton državno prvenstvo koje mi dolazi u Zagrebu u 10. mjesecu i nadam se opet državnoj medalji. Pa radim treninge, malo je teške, prvi kilometar i 300 gdje je veliki uspon, ali savlada sam dobro, ušao sam pošteđeno u drugi krug. Drugi krug sam odradio odlično i s tim sam prezadovoljan. Ja sam Matea Parlov-Koštro, inače hrvatska maratonka. Trenutno se spremam za Valencija maraton koji će se održati u 12. mjesecu i tamo ću hvatati normu za olimpijske igre. Na ovo natjecanje sam došla isključivo kao trening utrku, odnosno odraditi trening u sklopu utrke, budući da sam sada u bazičnom periodu i da zapravo radim dosta brda. I evo, stvarno se veselim, znam da je staza dosta zahtjevna i htjela bih pohvaliti organizatore što su uopće u ovakvo vrijeme, u vrijeme korone održali ovakvu jednu utrku.